Zoran Milanović i Zlatko Komadina grčevito se bore za mjesto prvog čovjeka SDP-a. U Dubrovniku se pak za socijaldemokrate jedva i čuje. Na nedavno održanom skupu bilo je tek 40 ljudi. Koga ti se pozdrava? Drago mi je. To je tek sjena nekadašnje slave, vremena kada su se 8. mart i 1. maj u Dubrovniku na veliko obilježavali uz grah i povorku s Stradunom. Malo se tko sjeća Nika Šalje, SDP-ova kandidata za gradonačelnika 2013. Nakon neuspjeha na izborima, danas ga vidimo tek u županijskoj skupštini gdje rijetko progovori. Nakon 40 godina članstva u SDP-u zbog nezadovoljstva stanjem u stranci napustila ih je Olga Murati, jedna od danas najaktivnijih gradskih vijećnica. Prelaskom u HSU nije se posebno usrećila, no to dovoljno govori o stanju u SDP-u. Iako tvrde kako imaju stabilno biračko tijelo, pad popularnosti SDP-a na dubrovačkom području nepobitna je činjenica. U broju obraćanja javnosti prestigla ih je čak i Dustra, a osim nedostatka mladih snaga, očit je i nedostatak karaktera. Nemam točan odgovor na to. To ćete morati pitati nekoga drugoga. Ja to od sada u ovome trenutku ne znam. Mladen Gojun je na čelu dubrovačkog SDP-a od studenog 2013. a današnje loše stanje u stranci u potpunosti poriče. Popularnost SDP-a u javnosti može biti percepcija, međutim pokazatelji na prošlim prijevremenim izborama i u anketama, ne samo SDP koji je provodio, nego anketama drugih stranaka govore de facto da smo mi bez obzira na sve druga stranka u gradu. U gradskom vijeću prozoru u svijet političkih zbivanja aktivni su uvijek isti. Dok određeni SDP-ovci povjerenje građana izdaju iz sjednice u sjednicu tako što svoje mišljenje i stavove zadržavaju za sebe. Gojun obećava skoru promjenu. Dobro, evo, danas ćemo se za svaku točku javljati, a onda će se dogoditi da kažu ljudi, pa ljudi moji, pa šta sad ovi za svaku točku se javljaju. Upitno je bili više govora pomoglo SDP-u u vraćanju stare stave, pogotovo s obzirom na inertnost mladih koji stranku koriste, samo kako bi se domogli željenog radnog mjesta.